bolesnika u respiratornim centrima je uistinu visoka, osobito u jedinicama intenzivnog liječenja. Ta činjenica uistinu prinosi tom burnoutu liječnika kojim su oni itekako izloženi u itekako prisutan radnika na ovakvim radnim mjestima. Zdravstveni radnici u respiratornim centrima su fizički također najizloženiji koronavirusu zbog procedura koje se provode s tim bolesnicima i pretpostaviti da će oni biti izloženi novim emergentnim patogenima koji će sigurno dolaziti u skoroj budućnosti, znači ne samo SARS-CoV-2, već i drugi emergentni patogeni. Beneficirani radni staž uz financijski, znači novčane dodatke bi bio uistinu jedan način motivacije tih radnika za ostanak na takvim radnim mjestima i možemo reći da je situacija vrlo slična ratnoj situaciji kada se vojnicima od 1991. do 1995. provedeno vrijeme u ratu osiguralo kao stažnost i osiguranje u dvostrukom trajanju. E sad, vlada je nama dala negativan odgovor, praktički možemo reći bez argumenata. Naime, evo, pročitat ću što vlada kaže. Vlada odgovara da je svrha staža osiguranja s povećanim trajanjem ostvarivanje ranije prava na mirovinu radnicima koji obavljaju, citiram, osobito teške poslove s utjecajem na zdravstveno stanje i radnu sposobnost unatoč zaštiti na radu. Pa mislimo da je stvarno rad u respiratornim centrima može se kvalificirati kao osobito težak posao, rad u skafanderu nekoliko sati je uistinu osobito težak, da ne govorimo o utjecaju na zdravstveno stanje i sposobnost, rad u respiratornim centrima je intenzivan i po život opasan za radnike i nikakva, da tako kažemo, mislim, citirajući ovu vladinu odluku, zaštita na radu koja se spominje ne može garantirati da zdravstveni radnik postane zdrav.